Hvala lijepa. Održali smo redovitu sjednicu predsjedništva nacionalnog vijeća na tjednoj bazi, izvijestili o svim aktivnostima koje su politički bile važne prošlog tjedna, priprema za saborsko zasjedanje ovoga tjedna, sutra sastanak parlamentarne većine, izvijestio glavni tajnik o nastavku priprema za lokalne izbore, te smo naravno govorili i osvrnuli se i na činjenicu da se prošlog tjedna napustio profesor Tuđman. Evo, to je ukratko sve, ako imate neke pitanje, izvolite. Evo, hoće li znači da ste član HDZ-a morali snositi neke sankcije, pošto otvoreno lobira ljudski prozore Vesna Škare Ožbog, aktivira mladu organizaciju. Kako se zove, gospodin? Anto Šumurović. Ja ne znam da li je gospodin član, ako je izašao na izbore sa nekim drugim, sigurno je što neće biti član, to je uobičajeno. A recite, kako komentirate ovo što se dogodilo na Jarunu studenata? Recimo, oni su prilično ogorčeni izgleda, pozivaju se na to da HDZ je bio i na grobu gospodina Tuđmana gdje je bilo više od 25 ljudi, a oni, mislim, provode te zabave gdje se kažnjavaju tako. Kako to komentirate te njihove? Pa ne komentiram, izgleda su to već sve danas na konferenciji stožera komentirali po predsjednik Božinović i drugi kolegi. Je li bilo riječi o kreiranju nacionalnog stožera za lokalne izbore? Kako ne, on je već prošloga tjedna formiran, na čelu je glavni tajnik, gospodin Katičić, i u tijeku su sve pripremili. Jeste li razgovarali o kandidatima koji još nedostaju za neke gradove? Jeste, dakle, gospodin Mađelić vas je vjerojatno zatekao u Zagrebu. Imate li nekoga ko će nadomjestiti? Imamo. Mi smo ne danas na ovom sastanku, nego proveli konzultaciju u proteklih 10 dana sa svim županijskim organizacijama. Ostalo je još, čini mi se, 3 županijske organizacije da dogovorimo kandidate za župane, odnosno gradonačelnike sjedišta tih županija. Ovo drugo je praktički sve dogovoreno. U Zagrebu? Uključujući i Zagreb, dakle, riječ o inicijativi gradskog odbora HDZ-a. Dakle, na koncu će ipak biti kandidat baš iz gradskog HDZ-a? Pa bit će sigurno član HDZ-a i to kandidat koji je jako dobar i koji mislim da može ostvariti sjajan rezultat i sigurno biti u igri da bude novi gradonačelnik. Mislim da je to na kraju u biti i bolji izbor nego ovo što smo razgovarali sa gospodinom Mađelićem. Zašto bolji? Zato što je kandidat koji ide sa motivacijom i sa ozbiljnim pristupom da pobijedi. To je gospodin Herman. Ne, to ćemo vam reći kada gradska organizacija donese. A i radi se dakle o čovjeku stranke, čovjeku da. Koji će se predstaviti upravo kao kandidat HDZ-a i onaj koji će tražiti svoje ljude iz HDZ-a. To misli tražiti svoje ljude? Dakle, gospodin Mađelić nisi imao neke predstave da bi on mogao sam birati svoje suradnike, bez obzira na to kako su posložene karte unutar gradske organizacije. Ovdje je vjerojatno takav slučaj neće biti. Sve što je izašlo nakon što je gospodin Mađelić odustao od daljnjeg svog angažmana o eventualnoj kandidaturi, je netočno i neistinito, uključujući i vaše spekulacije. Izvolite. Gospodin Mađelić ostaje, dakle, kao siguran čovjek koji će voditi fond, je li on samo privremeni dalje ili se računa na njega ozbiljno u dalje budućnosti? On je sam najavio da će biti privremeni. Znači li to da ne računate na njega da će... A ako je neko privremeni, znači da će trajati određeno vrijeme. Imamo neko drugo pitanje? Je li to povezano sa njegovim odustajanjem funkcije? Ne, ne, to je bio plod razgovora još iz listopada, prije nego što se bilo kakvi razgovori o ovome što je bilo kasnije ovdje. Jeste li uspjeli nadomjestiti sve ove kandidate koji, župane i gradonačelnike koji su u posljednje vrijeme došli u probleme? Na koga konkretno mislite? Pa počevši od Gorice, Požege, Sinska i tako dalje. Sve te gradove i županije, da. Kako gledate na možda ovo ne reći, ali kako gledate na ovu situaciju sa raspuštanjem zagrebačkog SDP-a i da će možda njihov kandidat biti za gradonačelnika gospodin Klisović? To su mi moje odluke, dakle, meni je bio simpatičan gospodin Maras, vidim da ga oni ne žele.
koliko sam ja shvatio kod njega je voljni moment bio vrlo jak, da li on postoji kod gospodina Klisovića, meni to nije poznato. Možete samo pojasniti na pitanje za kandidata grada Zagreba za lokalne izbore, je li riječ o gospodinu Hermanu, rekli ste ne, to ćemo objaviti, u smislu ne, nije on netko drugi objavit ćemo ili nešto sada reći? Objavit ćemo kandidaturu kada se provedu sve procedure na razini gradskog odbora HDZ-a. Gospodin Tušek, kakva je njegova funkcija u predsjedništvu, je to siguran ili... To uopće nije bio predmet razgovora, on je dao ostavku na ono tijelo, na koje je trebao dati ostavku, s obzirom na ono što se dogodilo. A ovdje je izabran i bit će do izbora novog predsjedništva, odnosno dijela predsjedništva. Hoću reći, ili ona kazna koju je on na neki način podnio javna, dovoljna za ono što je, za situaciju koja se našla? Ta je tema apsolvirana, da, on je nakon što smo shvatili o čemu se radi, podnio ostavku nakon razgovora sa mnom. To je krajnji rok za kandidate da... Ima vremena, dakle, izbori se propisuju 30 do 60 dana prije roka izbora, to je 15. lipnja, 16. svibnja, tako da imamo vremena još. Ali bit će sve praktički definirano, sve što je bitno u naredu. Tjedan dana će imati cijelu postavu za sve županije, za sve gradove koji su sjedišta županija, naravno da na županijskim organizacijama onda provedu odgovarajuće procedure za druge kandidate, to nije predmet rasprave nacionalnog vijeća i predsjednika. Da se vratim na ono sa početka, da ne bude ostao, da ne ostane visjeti u zraku, dakle, možemo očekivati da gospodin Vanđović odlazi iz fonda. Nagasili ste da on sam rekao da je privremeni i da ne računate na njega dugo. Ako ne A on je sam to rekao dakle, na našem tom razgovoru. Ne, on uopće nije bio predmet razgovora predsjedništva i nacionalnog vijeća. To nije. Dakle, on odlazi. On obavlja funkciju tehničkog karaktera koja se zove privremeni ravnatelj fonda. Dakle, on odlazi. To vi govorite. Ja vam govorim da će biti privremeni ravnatelj, budući da je cijeli angažman bio privremeni karakter. Hvala. Hvala lijepa.